Nije bilo dobro, ali ima još 3 utakmice i bit će dobro. A sad idemo u Split. Bruna, što kažu Dalmatinci na nastup Vatrenih? Dalmatinci su očekivano razočarani, međutim to navijački duh ovdje, ja mislim, ipak neće ubiti. Neki od njih, od ovih 100 koje su se okupile na Splitskom zvončacu, već su fanzonu počeli napuštati oko 80. minute utakmice. Ono trenutno oduševljenje koje je nakon gola nastalo, momentalno je isplasnulo poništavanjem tog istog gola, tako da je to zapravo bila jedina pozitivna reakcija cijelih ovih 90 minuta ovdje na zvončacu. Međutim, u razgovoru s njima kažu nam kako zapravo ne odustaju od gledanja i praćenja Vatrenih. Tek je prva utakmica iza nas. Iako se prvi mačići stvarno u vodu bacaju, onda bi svaka sljedeća trebala biti samo još puno, puno bolja. A oni će jednako glasno i jako, ali i strastveno navijati i podržavati. Eto, čuli smo kako je u Splitu, idemo sada uživo u Rijeku. Katarina, kako su Riječani doživjeli ovaj poraz? Pa moram reći da se ovdje tuga osjeti, razočaranje. Jako puno se ljudi okupilo, ali velikom brzinom su počeli napuštati ovaj prostor. Nakon što je utakmica završila, mi smo u društvu jednog navijača, Mateo Fabris. Mateo, evo, kakvi su osjećaji? Vjerujem da ste razočarani, ali što osjećate sada? Pa sigurno da smo razočarani. Nismo očekivali ovako otvaranje europskog prvenstva, ali eto, šta je tu je. Idemo dalje na utakmicu, nadamo se da će biti bolje i Hrvatska do finala, sigurno. Da, evo, utakmica s Albanijom je tek za nekoliko dana, odnosno već u ovoj atmosferi nakon poraza. Nadate li se da se naši dečki mogu dići? Pa sigurno da se možemo vratiti. Hrvatska ima svoje kvalitete i vjerujem da možemo do finala. Hvala vam puno na ovim vašim razmišljanjima. Navijajte i dalje. Eto, u Rijeci se nadaju i dalje da je ovo samo bio jedan kiks i da će Hrvatska već u idućoj utakmici pokazati sve što zna i zašto je jedan od favorita. A ovdje se zabava nastavlja kao što je i planirano. Nakon fiumanke i gledanja utakmice bit će veselo unatoč ovom porazu. Hvala Riječani, idemo u Osijek. Mateja, jesu li Slavonci razočarani Vatrenima? Romina, jesu, po izrazima njihovih lica vidi se ogromna tuga, a više o toj tuzi reći će nam vjerna navijačica. Evo vidimo, nekako je atmosfera utihnula. Španjolci su, možemo reći, prošetali kroz obranu naših Vatrenih. Što kažete? Ajoj, pa ne znam, mislila sam da će biti teško, ali toliko baš ne. Dečki su dobro igrali, naši Vatreni, ali poučeni iz prošlih prvenstva, uvijek su oni u početku bili tako krenuli, ali smo uvijek išli do samog vrha. Ovo treba što prije zaboraviti i će dalje. Evo, koja je vaša prognoza za idući susret s Albanijom? Pa, mislim da se on nikad neće više ponoviti i ne želim i mislim da ćemo pobijediti dalje, da ovo moramo što prije zaboraviti jednostavno. I želim im svako dobro i sretno Vatrenima. Hvala vam na razgovoru. Evo, nadamo se da će u srijedu ipak sreća Vatrene malo više pratiti. Usprko se rezultati, navijači ujedinjeno poručuju Vatrenima uz vas smo. Od Slavonije do Dalmacije pripreme su trajale tijekom cijelog dana, a očekivanja su i dalje velika. S kucanjem srca na stadionu uskladila su se i ona pred ekranima. Možemo uvijek sa vjerom, sve se može napraviti. Ali nije ni zadnja utakmica i naši imaju pravo na grešku. Naravno, svakako, dalje. Idemo do kraja. Zagreb, Rijeka, Osijek, Split navijala je cijela Hrvatska. Samo puno bolje, samo da se malo oslobodimo. Sam preponosna na Hrvatskom. Ajde, budu peti, nema veze. Mi smo Hrvati. Ali mi idemo do kraja. Prva utakmica je iza nas, a očekivanja za dalje ostaju velika. Do finala. I osvajamo. Naravno. Kako drugačije? Jako daleko, na prvo mjesto. Pa logično da ćemo osvojiti. Nema više drugo mjesto. Dosta drugo mjesto. Znači, naši momci su zaslužili zlato.
Za prvi sudački zvižduk i vatrene na terenu pripremalo se tijekom dana. Dresovi, zastave, crveno-bijeli kvadratići na svakom čošku. I najvažniji rekviziti... Srce vatreno. Glas, uglavnom. Glas i... U srcu su rekviziti. Tako je, u srcu je glavna, srcu je glavna stvar. A to je tolika ljubav. Zajedništvo je ovo kako uvijek na poseban način izazivaju naši reprezentativci, neovisno o rezultatima. Nosi nas ta jedna emocija prema nogometu i tako, i mislim da to u principu za svako prvenstvo vrijedi. Sve se zaboravi, sve je veselo. Svi slavi jedni sa drugima, grliš ljude koje nisi nikad prije vidio, mislim, nešto predivno. Zajedništvo, neko vlada, inače baš i ne, ali kad je utakmica onda se posebno svi skupimo i ko se voli, ko se ne voli, svi budemo ko jedan. Nadamo se da će ovo jedinstvo potrajati što duže.